Od 90 zastupnika za Mateja Tonina tajno je glasovalo njih 80. Protiv je bilo 9, a jedan je listić bio nevažeći. Zdelo se je da je parlament u nekoj blokadi. Izgledalo je kao da je parlament u nekoj blokadi, no razgovori su pokazali da mi moje ime moglo biti zajednički nazivnik koji može povezati ljevicu i desnicu, pa da ipak dođemo do predsjednika parlamenta. Svjestan sam da će moja funkcija biti privremena, a ja ću prije svega brinuti da konstituiranje parlamenta bude bez smetnji, brzo i što učinkovitije. Radit ću i na tome da postupci u vezi s imenovanjem nove vlade teku glatko. Demokršćanina Tonina za predsjednika parlamenta predložili su zastupnici suprotnog, lijevog spektra. Taj prijedlog podržali su sve strane, odnosno postignuti dogovor unutar naše potencijalne koalicije centra. Potencijalne koalicije je usklajen i to je naš prijedlog. Računate da će se Tonin pridružiti vašoj koaliciji? To je tek početak, to su prvi obrisi potencijalne koalicije, ali naravno, do toga je još dug put. Članovi 5 stranaka, predvođenih Marijanom Šarecom, zajedno imaju 43 zastupnika. Tonin bi ih zaokružio na 50, a za većinu im je dovoljno već 46. Relativni pobjednik Janez Janša s društvenih mreža poručuje da mu ljevica, prijedlogom Tonina, olakšava sastavljanje vlade. Mi za sad samo rješavamo problem takozvane ljevice, koja je sposobna dogovoriti se samo o kandidatu koji nije njihov. Činimo to samo zato da parlament može početi raditi. Na pitanje socijaldemokratima je li činjenica da na ljevici nisu pronašli svog kandidata, pokazatelj prvog poraza njihovih stranaka, ovako odgovaraju. Mislim, ne vem zakaj bi s tem govoru... Zašto govoriti o porazu? Pa niste uspjeli naći svog kandidata za predsjednika parlamenta. Moramo li se uvijek dijeliti na lijeve i desne? Zar ne može biti predsjednik i neko desno orijentisan? Ne pristajem na to da mora biti samo s jedne strane. Na taj način trujemo našu državu. Slovenski predsjednik Borut Pahor na skorašnjim će konzultacijama najprije dati priliku Janezu Janši da sa 25 zastupnika pokuša postati mandatar i sastavi vladu. Ako to ne uspije u roku od 30 dana, tada će priliku dobiti Marijan Šarec. Marina Barukčić, Al Jazeera, Ljubljana.